perspektivu. Benčić kao osobito je ova koja ne suspreže mržnju. Dakle, ona je jedna od onih kad dođete u Sabor i kad odgovarate na pitanja, to eruptira. To se vidi na izrazu lica, to se vidi u retorici, to se vidi u nervozi, to se vidi iz trbuha o čemu se radi. I to je jasno. I dakle, sve što od njih ide, ide zatim da se nanese politička šteta na zemlji. To je sasvim jasno, ja to moram sad nacrtati, ali sve što čujete od ljudi poput njih ima samo taj cilj, nikakav drugi. Zna se koje su procedure za istražna povjerenstva. Ja, što se nas tiče, ne mogu komentirati nešto što nisam vidio, ali znam koji je politički okvir i koji je smjer. Nema tu ne vidite razloga. Ne vidite razloga. Ne, stavljate usta nešto. Prvo se od vas, jučer ste mi dali krivu informaciju, tako da s velikom rezervom primam vaše navode. Ali ne mora biti isključeni iz HDZ-a. Što se tiče bivše ministrice Gabrijele Žalac, cijelog ovog slučaja koji je izazvao pozornost javnosti, ja ću tu ponoviti nekoliko temeljnih postavki koje mi se čine važne da ih ponovimo. Prvo, pravosudna tijela u Republici Hrvatskoj, bez obzira da li je to državno odvjetništvo, da li je to USKOK, da li je to Ured Europskog javnog tužitelja u Hrvatskoj, da li je to policija, da li su to sudovi, rade neovisno i samostalno. Ponavljam još jednom, jako važno za hrvatski javni prostor, pravosudna tijela u Hrvatskoj rade neovisno i samostalno i na njih se ne utječe. Pogotovo na njih ne utječe naša vlada. To je prva poruka. Druga poruka koja je važna, a to je da mi kao vlada smo izrazito zainteresirani i radimo na tome da se u hrvatskom društvu suzbija korupcija. Borba protiv korupcije je kontinuirana zadaća naše vlade, kontinuirana zadaća svih tijela koji u tome sudjeluju i apsolutno smo zainteresirani da taj fenomen, negativan fenomen, koji nije svojstven naravno samo Hrvatskoj, on postoji u svim državama od najrazvijenijih pa do onih manje razvijenijih, bude suzbijen na najmanju moguću mjeru. Treće, u Hrvatskoj postoji presumpcija nevinosti. A presumpcija nevinosti znači da ste nevini dok vam se u odgovarajućem sudskom postupku ne dokaže krivo. I zato ponavljam da bez obzira da li se to radi nekoj osobi koja nije javna, ali se pak radi o javnoj osobi, pa i članici Hrvatske demokratske zajednice, bivšoj ministrici regionalnog razvoja europskih fondova, ta presumpcija jednako vrijedi za sve, pa i za ministricu Žalac. Budući da mi nemamo saznanja većih od ovih koje izlaze u medijima, niti možemo to imati, daljnje komentiranje ovoga postupka u ovom trenutku bi bilo kontraproduktivno sa naše strane. Mi kao stranka imamo različite mogućnosti u statutu donositi odluke, idući tjedan sjednice predsjedništva, pa ćemo vidjeti kako dalje što se tiče stranačkog statusa ministrice Žalac. Ali ću reći nekoliko riječi na osobnoj razini, zato što vidim da se stvara dobronamjerni okvir kroz usta oporbenih političara pa i Milanovića o tome ko je čiji izbor i zašto je neko postao ministar. Dakle, Gabrijela Žalac je, dok nije postala ministrica, bila godinama ekspert, stručnjak i to dokazani za europske fondove na različitim instancama u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Ja sam je osobno poznao dok sam 2010. godine, tada kao državni tajnik za europske integracije, obišao Hrvatsku, ne toliko puta koliko ovoj ulozi, ali jako puno za nekoga ko radi vanjske poslove kao državni tajnik, a osobito u vremenu završetka pristupnih pregovora i u vremenu priprema za referendum o članstvu. Podsjećam javnost, referendum o članstvu, pozitivno očitovanje hrvatskih građana o članstvu u EU, uključivši i članstvo u europodručju, je pripremila i organizirala HDZ-ova vlada. Dakle, ova vlada Milanovićeva koja je došla nakon toga, mislim da je bilo ostalo manje od 4 tjedna, od kad su preuzeli dužnost, uključivši Božić i Novu godinu,
do 22. siječnja 2012. Dakle, referendum je pripremila naša vlada, ja sam tu zajedno sa Zvonkom Frkom Petešićem, bio državni tajnik koji je zadužen bio za to, jer Broković je bio ministar, a Zvonko bio ravnatelj. I u tom kontekstu sam upoznao ministricu Žalac. I moram priznati da nigdje drugdje u Hrvatskoj nisam vidio nekoga koji je imao takavo znanje, takav entuzijazam i takvu kvalitetu u pogledu poznavanja onoga što se zove europski problem. U to dobro. I mislim da je bila sjajna. I upravo zato što sam je upoznao tamo i što smo kasnije surađivali, što sam vidio koliko je bila agilna i aktivna i po temama koje se tiču najviše Osječko-baranjske i Vukovarsko-srijemske županije, a to su primjerice suradnja u okviru Dunavske strategije Europske unije, to je suradnja primjerice u okviru podunavskih regija, i ona pokazivala jedno znanje za razinu suradnika koji se bavi europskim temama na razini županija koja je bila izvrsna, koja je zaista bila prepoznatljiva i donijela. I zato sam htio dati jedan signal i prema vladi, pa i prema stranci, birajući ministricu koja dolazi iz Slavonije, vodite računa da sam ja u toj kampanji 2016. u Osijeku, bio Ivan Anušić pored mene i pokojni profesor Tužman, u hotelu Osijek najavio projekt Slavonija, Baranja i Srijem, sutra smo u Kutenici. I smatrao sam da će upravo neko tako autentičan iz područja Vukovarsko-srijemske županije i Slavonije na najbolji mogući način dati doprinos upravo onome što je bitno, a to je bilo da pomoći Slavoniji sada i odmah. I to kroz 17,5, skoro 18 milijardi kuna iz prošle financijske perspektive. I s te strane, ministrica Žalac u svom mandatu napravila ogromne iskorake apsorpcije sredstava. Kada gledamo stanje zatečeno, mislim da smo bili na 9% u listopadu 2016. Danas smo, naravno, evo, čuli ste ministricu Tramišak, koja nastavlja taj posao, došli na nadugovorenost i punjevito apsorbiramo europska sredstva. Dakle, cjelina njenog doprinosa, onome što je vlada radila na korištenju europskih sredstava, je sigurno puno šira, konkretnija i veća nego ovaj okvir koji se danas nastoji prikazati. Vidim da je predsjednik danas napao, čini mi se, predsjednika Hrvatskog sabora. Ako sam ja dobro vidio, nisam mogao sve pratiti, jer smo imali sjednicu vlade. Ali u kontekstu COVID-a, dakle, imamo čovjeka koji je koronu nazvao da je nešto poput karijesa. Karijes. Sjećate se to. Milanović je rekao da je korona karijes prošlo ljeto. Poruka nekoga za koga je glasao određeni broj hrvatskih građana o tome da je korona karijes u kontekstu najveće pandemije u svijetu u zadnjih 100 godina, od koje umrlo globalno više od 5 milijuna ljudi i od koje će u Hrvatskoj umrijeti 10.000 ljudi za koji dan, je katastrofalna i sramotna poruka koja šalje negativnu poruku hrvatskim građanima kojim kaže pa nije ta korona prilike nešto strašno. Mislim da epilog takvog zbunjivanja birača na takav način gdje on cijelu epidemiologiju naziva mambo džambo. Znači ovo je karijes, ovo je mambo džambo. To naravno govori čovjek koji Hrvatima ne čestita dan državnosti. Predsjednik države, prema Ustavu, odšuti 30. svibnja, koji je po zakonima koje donio Hrvatski sabor dan državnosti. Dakle, on ignorira kao predsjednik države dan državnosti, koji je ujedno i blagdan, sukladno zakonu o blagdanima i neradnim danima. A vidim da je neke i sam se prisjeća od ministara iz njegove vlade, pa do drugih dužnosnika, onda ta vrsta komentara o tome ko je koga birao, ko je kakav, je anulirana iste sekunde. Dakle, to je što se tiče njegovih komentara, a što se tiče ovoga napada na predsjednika Hrvatskog sabora, on je sramotan. Dakle, prvo ponovno ću ponoviti
da Franko Vidović laže, premda nije simpatičan, on čovjek laže. Ono što je rekao Jutarnjem listu je istina, ono što je rekao u svom intervju na RTL-u je laž. Laž. Znači, vrlo važno to znati, tamo je bilo 9 ljudi. Možete vi poklanjati povjerenje neki onome što kaže ovaj koji koronu naziva karijes, a to je Milanović, ili možete poklanjati povjerenje nekome od drugih koji su bili na sastanku, koji su jako dobro vidjeli u kom trenutku i kako on nije dozvolio načelniku glavnog stožera da odgovara na pitanje koja mu upućuje predsjednik Hrvatskog sabora. To su činjenice. To je istina. To je vidio gospodin Lozančić, to je vidio i gospodin Kinder, to je vidio i gospodin Grlić Radman, i Androković, i Banožić, i ja. Pa i Franko Vidović. I nije to bilo prije 10 godina, pa da ćemo reći, ne sjećamo se. To je bilo prekuće. Prema tome, sve te stvari koje on izgovara su naravno dio političkog napora da našteti HDZ-u. I to je jasno kao da. Dakle, on se svo ovo vrijeme ne ponaša kao predsjednik Republike, koji bi trebao brinuti o skladnom funkcioniranju institucija i biti iznad stranačke utakmice, ne. On vodi bitku protiv HDZ-a. Dakle, on naziva HDZ nacističkom strankom. On je nazvao Banožića gauleiterom, dakle šefom lokalne organizacije Nacional-socialističke radničke partije koju vodio Hitler. Sastanica. Bolje za vas da ga niste slušali. A iz javnosti bolje. Imaći ljudi i dalje zabludu o dojmu koji je bolji nego što je realnost. Ovo je javno rekao da napadate pa. Dobro, ja sam vam rekao nekoliko puta. Nastojim, koliko god mogu, to ću još jedan put ponoviti. Dakle, ja sam premijerao 2016. dok se nije dogodilo to da je zahvaljujući Škori, Mostu i toj ekipi bio desnog biračkog tijela bojkotirao Kolim Grada Kitarević u prvom krugu gdje su ostali doma, gdje su ti želimističe, gdje su na taj način pomogli Milanoviću da pobjedi Kolim Grada Kitarević u drugom krugu ovako, primitivno, prostačko, nisko diskursa na političkoj sceni Hrvatske sa te razine nije bilo. Znači, prije njega je bila predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. I ona koristila ovakvu retoriku. Prije nje je bio Julio Sipović. On koristio ovakvu retoriku. Nije. Prije Ive Josipovića bio Stjepan Mesić. Bio je pun vica i jako dobrih, brzih političkih reakcija, ali nije bio na ovom primitivnom nivou. Bio je čak u ono vrijeme, pred internetsko i u godinama koje je, i u vremenskom društvenom kontekstu, onome koji to mogao prepoznati, imao je neki point. Recimo tužno, da uopće ne govori. Dakle, dobili smo nešto što još nismo vidjeli. I sad mi svi skupa, javnost, građani, se navikavamo na primitivizam, divljaštvo, nekulturu i vrijeđanje. Mi se svi na to navikavamo.